Izborniče, kako ste? Kako zdravlje? Ima stresa? Prvenstvo Europe je tu. Pa, moram reći da se jako, jako dobro. A gledajte kako vrijeme se približava početku tog europskog prvenstva, ne samo ja, nego igrači su malo nervozni, moram to priznati, jedva čekaju. Jeste imali mir kod, na pripremama, što uvijek želi svaki izbornik? Jesmo. Ponedjeljak, Bjelorusija, 18 sati, što možemo očekivati? Pa gledajte, ne bih htio da naši navijači tu reprezentaciju gledaju kroz onu utakmicu u Španjolskoj. Prije svega moram reći da je to jedna jako dobra reprezentacija koja zadnjih godina nije bila na tako velikim natjecanjima, nije se mogla plasirati prije svega zato što je jaka konkurencija. I upravo su te reprezentacije jako nezgodne na početku takmičenja. Naša skupina Crna Gora, Švedska, Bjelorusija, kako očekujete rasplet? Pa gledajte, svaku utakmicu mi idemo pobijediti. Međutim, neće to sve ovisiti o nama, sigurno da je tu i protivnik. Međutim, respekt sigurno postoji za jednu Crnu Goru. Reprezentacija koja je izbacila Njemačku sa takmičenja u dvije utakmice pobijedivši. O Švedskoj mislim da ne treba puno trošiti riječi. Olimpijski vice prvaci, zna se dobro da igraju po Njemačkoj, po najboljim klubovima. Uvijek su te naše utakmice bile odlučivale u zadnjim trenucima. Međutim, moram reći da će imati veliku podršku navijača. Preko 10.000 karata je prodano. Kamo sreće da su to naši navijači, međutim, to su sve njihovi navijači. Da li je Lacković otpisan ili još računate na njega? Pa gledajte, prije svega moram reći da je meni osobno jako žao. Jako žao što je do toga došlo. Međutim, nije ovo svjetsko prvenstvo pa da imate jednu Australiju, jedan Alžir, pa imate još 2-3 dana pauze. Međutim, ovo je europsko prvenstvo. Svaka utakmica je na nož, prema tome ima tu 9 utakmica. Ovdje se starta od prve utakmice i jednostavno stožer je procijenio tako da u ovom trenutku je bolje da on ostane trenirati u svome klubu i ukoliko dođe do jedne situacije da ga mi moramo pozvati, on će svakako biti pozvan. Prema tome, ja znam da je Blaženko žao i moram reći da je stvarno imao veliki motiv i na kraju toga isto onaj udarac u 6. minuti, to isto tako neke stvari poremetilo, bez obzira na sve se to malo posložilo i evo, mi smo tako odlučili, najbolje želimo. Jel? Evo, ja gledam, Francuska se ne odriče svojih iskusnih igrača, mladost i iskustvo idu skupa. Pa gledajte, pa sigurno da se i mi ne bi odrekli, međutim, poučeni dosadašnjim iskustvom, rekao sam i zadnje svjetsko prvenstvo koje je bilo u Španjolskoj, mi smo tamo vodili povređenog igrača, polupovređenoga i vidjeli ste kako smo na kraju prošli, da nismo na kraju mogli zamijeniti te igrače. Na tome u ovome trenutku najvažnije je da Blaženko trenira i sigurno da za njega vrata reprezentacije nisu zatvorena. Uz nas, tko je još favorit na ovom europskom prvenstvu? Pa gledajte, europsko je prvenstvo, tu je 10 reprezentacija, svakoga može pobijediti. Ova momčad na čelu sa tobom i stručnim stožerom, je li može do vrha Europe? Ja mislim da nikad bliže. Najsretniji bi bio ja i moji igrači da dođemo do kraja, da razveselimo naše navijače. Ali opet kažem, niz je tu faktora, sve se stvari, kockice moraju poslužiti za nešto veliko. Mi vam želimo da gleda hrvatski navijači dobar rukomet i da nas se vratite iz Danske sa medaljom. Prije svega ja bih iskoristio priliku da pozovem sve naše navijače koji će nas pratiti u cijeloj Hrvatskoj preko TV ekrana i ljude koji žive vani, koji će doći nas bodriti i koji će nas pratiti. Želim samo poručiti ovom prilikom da ćemo dati sve od sebe. Da ćemo dati sve od sebe i to nam je cilj da ne razočaramo naše navijače. Zdravo i sretni i veseli bili. Hvala.